čitanje članka iz izdanja Sionske stražarske kule od 15. rujna 1913. Naslov: Milosrđe i istina, sastavni dijelovi kršćanskog karaktera. Ključni redak: neka te milosrđe i istina ne napuštaju. Priveži ih oko vrata svoga. Zapiši ih na ploču srca svojega. Što Jehova traži od tebe, osim da činiš pravdu, ljubiš milosrđe i ponizno hodiš sa svojim Bogom? Izreke 3.3 i Mihej 6.8. Milosrđe i istina velika su načela pravednosti. Istina i pravednost su, možemo reći, sinonimi. Ono što je ispravno je istina, a ono što je istinito, čvrsto, vjerno, postojano, istinsko, obično je ispravno. Izvještaj ne kaže da ćemo pravdu vezati za svoj vrat. Pravednost je kvaliteta koju ne smijemo previsoko uzdizati, osim u našim srcima i umovima, kao načelo božanskog standarda. Trebamo zapamtiti da ne postoji pravednik, ne, niti jedan, nijedan savršen. Stoga, naš smjer u pogledu pravde ne može biti isti kao i smjer našeg nebeskog Oca. On ne priznaje niži standard od pravde, prema kojem se sve mora mjeriti. Daj milosrđu i istini istaknuto mjesto. Ako smo prihvatljivi Ocu, to može biti samo po pravednosti. A ako nemamo pravednosti, moramo je dobiti od Krista. Jer Bog ne prima ništa osim savršenstva. Iako sami po sebi nesavršeni, svojim osobnim ponašanjem trebamo dostići standard pravde što je bliže moguće. Ali ne trebamo tražiti punu pravdu od čovječanstva. Budući da im nema tko učiniti dobro, naša je dužnost biti dobronamjerni prema njima i tako oponašati karakter Boga koji je milosrdan. Iako drži dvije osobine, pravdu i milosrđe, jasno odvojene u svojim postupcima, nije na nama da to činimo. Da bi netko imao načela istine i pravednosti na umu, znači biti potpuno ispravan muškarac ili žena. Onaj u kojem će istina, čistoća, dobrota biti pod kontrolom. Ali, osoba koja kontrolira samo ta načela, trebala bi sve više i više njegovati kvalitetu milosrđa. Trebali bismo ju vezati oko vrata. Pomisao je na ogrlicu ili ukrasnu traku. Kao što čovjek stavlja oko vrata kravatu, u kojoj je dragulj kao ukras postavljen tamo gdje će biti izložen, tako su ove osobine karaktera dragulji. Dajte im istaknuto mjesto, jer će vam pomoći da budete bolji, pomoći da budete prihvatljiviji Gospodin. Poželjno mjesto za izlaganje dragulja je vrat. Tu je dragulj posebno uočljiv i ukrasan. Stoga bismo trebali pričvrstiti ove plemenite osobine karaktera tamo gdje će se očitovati u svim životnim poslovima. Bilo da kupujemo ili prodajemo, ili što god radimo, trebali bismo nositi ove ukrase. Oni će pokazati kakav je karakter muškarca ili žene. Točno izvana, sprijeda. Treba ih vidjeti dok susrećemo druge. Kod nas ne bi trebalo biti ničega podlog, ničeg prezirnog, ničeg škrtog. Ponovno upisivanje milosrđa i istine na srce. Više od toga, trebamo upisati milosrđe i istinu u našim srcima. Trebamo se sjetiti
da je Bog izvorno napisao božanski zakon u Adamovom srcu. Znamo da su u božanskom srcu, božanskom karakteru, kvalitete istine i milosrđa. Bog je milostiv, ljubazan i pun ljubavi. I kako Bog ima ove osobine karaktera, tako kada je stvorio čovjeka na svoju sliku, svojem obličju, čovjek je stvoren s tim kvalitetama u svom karakteru. Čovjek nije stvoren kao nepravedno, neistinito biće. Ali čovjek je pao od svog izvornog savršenstva. Sa stoljećima pada i nesavršenosti uma i tijela i sa svakim interesom koji je težio samo zadovoljstvu na račun drugih, ova su načela milosrđa i istine uvelike izbrisana iz naših srca. Baš kao što neprestano kapanje vode i opće habanje i deranje vremenskih prilika nastoji izbrisati originalni natpis na kamenu. S vremenom su se jedva mogli razaznati karakteri. Tako u čovječanstvu vidimo da su neki očito izgubili svaki osjećaj za pravdu, svaki osjećaj milosrđa, gotovo svaki osjećaj za strpljenje, blagost, bratsku dobrotu i ljubav. Sve ove osobine koje pripadaju srcu, kako ih je Bog prvobitno stavio tamo, bile su više ili manje izbrisane, u nekima više nego u drugima. Svrha Božjih providnosti. U skladu s uvjetima novog saveza i kroz službu Kristova kraljevstva, Bog namjerava ponovno napisati u srce čovjeka izvorni karakter, koji je bio u njegovom srcu i koji je izbrisan sebičnošću. Evo dolaze dani, govori Gospodin, kada ću sklopiti novi savez s domom Izraela i s domom Judinim. Stavit ću svoj zakon u njihovu nutrinu i zapisat ću ga u njihova srca. Jeremija 31. poglavlje, reci 31-33. I daću vam novo srce, i novi ću duh staviti u vas, i uzet ću kameno srce iz vašeg tijela, i daću vam srce od mesa. Ezekijel 36-26. Boži zakon je zakon istine i milosrđa. Istina bi uključivala sve što je pravedno, prema Bogu i prema čovjeku. Milosrđe uključuje sve milosti karaktera. Mileni će biti vrijeme za ponovno upisivanje ovih kvaliteta u karakter. I ovo dijelo ponovnog pisanja božanskog karaktera u srcu, koje će napredovati u svijetu kroz 1000 godina, već je započet u crkvi. Ove kvalitete zapisujemo u svoja srca. Ulazak u Kristovu školu je dobrovoljan, a ne obavezan. U sljedećem dobu čovječanstvo mora upisati ove kvalitete u svoja srca uz pomoć posrednika. Biće udaraca da dovedu čovječanstvo do pravednosti, a ako se namjerno ne žele pokoravati zakonima pravednosti, biti će uništeni. Ali sada je poslušnost dobrovoljna stvar. Izjavljujemo da želimo da ove lekcije budu zapisane u našim srcima. I da bismo postigli ovaj cilj, ulazimo u školu i predajemo se velikom učitelju. Zatim raznim providnostima naših života, on nam pokazuje gdje još nismo urezali ove kvalitete u svoja srca. Dok molimo za strpljenje, on nam daje pouke iskustva koje će u našim srcima rađati ovu kvalitetu i koje će sve više i više jačati. Dok molimo za ljubav, on nam daje ispite ljubavi. Dok molimo da razvijemo milosrđe, nalazimo na više protivljenja koja će razviti milosrđe. Tako nam Bog daje prilike za pisanje istine i milosrđa u našim srcima. Moramo postići stanje srca u kojem ćemo voljeti istinu i pravednost i gdje ćemo mrziti bezakonje i nepravdu. Kao Boži narod, sada imamo prvu priliku razviti te osobine. A Gospodin nam govori da ako se pokažemo vjerni u učenju ovih lekcija, njegova je namjera koristiti nas tijekom 1000-godišnje vladavine. Njegova namjera je da nas učini sucima svijeta, njegovim vladarima, učiteljima.
židovski zakon koristan kršćanima. Riječi našeg drugog teksta bile su upućene hebrejskom narodu, a ne kršćanima, jer kršćana u to vrijeme naravno nije bilo. Čini se da riječi nisu proročanske, nego poticaj narodu. Očito su židovi mislili da gospodin od njih traži previše. A budući da je bilo tako, smatrali su da zakon ne bi trebali shvaćati previše ozbiljno. Čini se da gospodin stvar svodi na konkretnu izjavu. Što se od tebe traži osim tri stvari? Naime, postupati pravedno, ljubiti milosrđe i ponizno hodati sa svojim Bogom. Čini se da je ovo zbroj zakona. Gospodin je tražio da Izrael živi što je moguće bliže zahtjevima zakona i namjeravao im je u svoje vrijeme donijeti obećani novi savez, koji će oduzeti kameno srce iz njihova tijela i dati im srce od mesa, čineći ih tako nježnim. Ali, kada bi sada hodali što je bliže moguće u skladu sa zahtjevima ovog zakona, čineći pravedno, ljubeći milosrđe i hodajući ponizno sa svojim Bogom, bili bi u skladu s tim blagoslovljeni. Iako je ovaj zakon dat samo Hebrejima, ipak su načela koja su u njemu usađena, primjenjiva na cijeli svijet. Od svakoga tko želi imati bilo kakav položaj kod gospodina, zahtjeva se da postupa pravedno, da voli milosrđe i da hoda ponizno. Stoga je svaka izjava zakona, utoliko što daje kršćaninu shvaćanje Božjih mjerila, od pomoći kršćaninu. Pokazuje mu standarde savršenstva. Ali standard kršćanina je viši od standarda zakona. Zakon je samo pojačanje zlatnog pravila. Činite drugima ono što biste htjeli da oni čine vama. Ponašajte se pravedno s drugima, ako biste očekivali da će oni pravedno postupati s vama. I budi milosrdan prema drugima, ako bi očekivao da oni budu milostivi prema tebi. Razmišljajući o tim kvalitetama i razmatrajući koje bi trebalo staviti na prvo mjesto, odlučujemo da u svom ponašanju prema drugome ne bismo mogli ni na trenutak pomisliti da dajemo nešto manje od pravde. Osim toga, mogli bismo biti milostivi koliko nam to okolnosti dopuštaju, ali ne treba misliti ni na što manje od pravde. U našim zahtjevima prema drugima, međutim, mi, kao što je već rečeno, ne očekujemo punu pravdu. Zapamtite da je cijela ljudska obitelj nesavršena. Ako smo Božjom milošću sposobni biti pravedniji ili milosrdniji od prosjeka, to je kroz Božji duh. Božji standard pravednog vladanja. Hodati ponizno s gospodinom značilo bi da smo u takvom stanju uma u kojem bismo mogli biti poučeni o njemu, da bismo mogli cijeniti njegovu dobrotu i vlastitu beznačajnost, da smo primali sve upute koje je on slao. Dok je Bog stvorio našu rasu na svoju sliku, mi smo uglavnom izgubili tu sliku. Stoga bismo u svemu trebali biti vrlo skromni i poučljivi. Uspoređujući Božje zahtjeve Izraela, kako je dano u tekstu, s njegovim zahtjevima za crkvu, rekli bismo da Bog od crkve ne traži ništa više od ovoga. To je onoliko koliko bi pravda mogla zahtijevati od bilo kojeg stvorenja. Posebnost položaja crkve je u tome što se ne radi o zahtjevima, nego o privilegijama. Ali vidimo da je djelovanje u crkvi još više načelo od zakona, naime ono žrtvovanja. Kao što je Isus ljubio oca i volio pravednost i žrtvovao svoju zemaljsku volju i zemaljske ambicije i privilegije, tako nam je dao primjer da trebamo hodati njegovim stopama. Od njega se nije tražilo da čini više od pravde, ali mu je bilo dopušteno učiniti više. I tako je i s crkvom. Od nas se ne traži više od pravde, ali nam je dopušteno učiniti više. Ako svoja tijela prikažemo kao žive žrtve i budemo vjerni do kraja, gospodin će nas ubrojiti među one
kojima će vrlo brzo dati slavno kraljevstvo, kraljevstvo za koje molimo. Različiti stupnjevi ljubavi. Nakon što smo dobrovoljno došli u ovo stanje žrtve, postalo nam je ropstvo jer smo se zavjetovali u tom smislu i vezani smo vlastitim zavjetima. Zavjetovali smo se da ćemo svoje živote položiti u skladu sa pozivom skupite k meni svece moje, one koji su žrtvom sklopili savez sa mnom. Ipak Gospodin od nas ne traži više od pravde, ali on čeka i gleda da vidi u kojoj ćemo mjeri biti vjerni sporazumu našeg saveza. Ako smo zajedničke žrtve s Isusom, tada ćemo postati sunasljednici s njim. Prilikom našeg posvećenja uzeli smo na sebe njegov jaram. Možemo li se vratiti i preuzeti privilegiju obnove? Ne. Od ovoga smo potpuno odustali. Jedina stvar za nas je ispuniti svoj savez žrtve, a pobuna protiv tog saveza značila bi drugu smrt, vječno uništenje. Postoje različiti stupnjevi ljubavi. Taj stupanj do kojeg smo se posvetili jest požrtvovna ljubav, koja nadilazi ono što bi bilo pravedno prema bratu, bližnjemu ili neprijatelju. Ovo je ljubav Božja, koja traži svu pažnju, sveobuhvatna ljubav. Svi će priznati da su zahtjevi tekstova vrlo razumni, da Bog nije mogao zahtjevati manje od onih koje odgaja za buduće suđenje svijeta, očito je, a ipak su sve ove osobine navedene preko proroka, shvaćene u jednoj riječi – ljubav. Ljubav zahtjeva da se pravedno ponašamo prema bližnjima, prema braći, prema obiteljima, prema samima sebi, da ćemo nastojati njegovati naše uvažavanje prava drugih, njihovih fizičkih prava, njihovih moralnih i intelektualnih prava, njihovih sloboda, i da ih, cijeneći ih, nećemo ni u kojem smislu riječi nastojati umanjiti ili poreći. No uz to, ljubav nas vodi da imamo duh žrtve koji rado polaže sam život za braću. Čitali smo članak iz izdanja Sionske stražarske kule od 15. rujna 1913.